novi, dakle drugo čitanje zakona o izbornim jedinicama, a u četvrtak paket od 10 zakona koji se odnose na novi krug porezne reforme koji ima za cilj povećati plaće našim građanima. Dakle, dvije krupne teme na samom početku sjednice Sabora. Danas smo razgovarali i o paketu mjera kojeg je Vlada predstavila javnosti u četvrtak. Ovaj peti paket mjera u kontekstu energetske krize i inflatornih pritisaka vrijedan je 464 milijuna eura plus skoro 550 milijuna eura mjera koje traju godinu dana od 1. travnja do 31. ožujka plus još alokacije za ulaganja u energetsku učinkovitost i obnovu zgrada od 1,2 milijarde. Dakle, na taj način šaljemo snažnu poruku potpore našim građanima, potpore hrvatskom gospodarstvu i potpore svim institucijama na način kao što je to i do sada. Posebno je važno da će cijena struje za građane, cijena struje za dječje vrtiće, škole, fakultete, bolnice, domove za starije i nemoćne, za općine, gradove, županije, nevladine udruge, vjerske organizacije ostati nepromijenjena kao i cijena plina, da će 93 tisuće poduzetnika, dakle naših mikro, malih i srednjih poduzeća koji čine kičmu hrvatskog gospodarstva, također imati subvencionirane cijene struje. Poseban naglasak na transfere onima kojima je pomoć u ovakvim okolnostima inflatornih pritisaka najpotrebnija je posebno važan. Govorimo o ugroženim kupcima energenata, o nezaposlenima, o hrvatskim braniteljima, o stradalnicima civilnog Domovinskog rata, o osobama s invaliditetom, o obiteljima i djeci, dakle gdje se kvalificiraju za dječji doplatak, 112 tisuća obitelji, 220 tisuća djece. Posebne potpore dajemo našim poljoprivrednicima i to na temelju dvije činjenice. Prva je onima koji su stradali u velikim olujama i nevremenima koja su nas pogodila tijekom ovoga ljeta i ranije. I drugo, potpora onima koji su u ovom trenutku itekako zabrinuti zbog epidemije afričke svinjske kuge, osobito u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Velika tema je infrastrukturni projekti. Vidjeli ste da smo danas potpredsjednici Butković, Bačić, ministar Filipović i ja, te predsjednik Hrvatskog sabora, bili u Rijeci, Istri, dakle sa istarske strane, ušli u novu, drugu cijev tunela Učka koja je probijena prije nekoliko dana. Ogroman infrastrukturni projekt vrijedan 200 milijuna eura koji će omogućiti da se Istra poveže sa mrežom hrvatskih autocesta sa četverotračnim autoputom. Konačno investicijski rejting sa početnim slovom A. Dakle, mi smo sada na samo jednu stepenicu od slova A. A kada se uđe na slovo A, onda to znači da smo zaista u krugu onih zemalja čija se reputacija na ekonomskim i financijskim i domaćim međunarodnim tržištima, ali posebno u očima Agencija za kreditni rejting, vidi na način upravo onako kako smo mi htjeli da Hrvatska izgleda kroz napore koje smo poduzimali proteklih 7 godina.